Mališani dječjeg vrtića Radost u Prijedoru imali su priliku da čuju zanimljivo predavanje o značaju pčela, ali i onoga što pčele proizvode, meda. Brzo su savladali gradivo. Med je zdrav za mene i moje drugare. Med je dobar i još zdrav za tijelo. I ako ga puno ljudi jede, to je više bolje. Cilj manifestacije Hranimo zdravo našu djecu, koja će biti održana u vrtićima širom Srpske, je podizanje svijesti kod Mališana o zdravoj hrani, rekla je Duška Slijepac iz Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske. Na pitali su se odgovorili fantastično. Oni su u stvari naučili kako se dobija med. Također su naučili ko živi u košnici, gdje žive pčele, kakve košnice od kog materijala mogu da budu napravljene. Također su mogli da nauče da je med zdrav, da bez pčele koja prašuje voće nemamo ni tu jabuku domestiku koja je brend, i također su naučili da svaki dan u svojoj ishrani konzumiraju i voće i povrće i med svakako. Tako Mališani razvijaju zdrave životne navike, saglasna je Dušanka Božić, direktor dječjeg vrtića Radost. A med kao najsavršenija hrana je konstantno prisutan u predškolskim ustanovama. I ovo je bila jedna prilika da malo djecu edukujemo u tom smislu. Vidjeli ste koliko oni znaju o tom, jer med je bio uvijek sastavni dio jelovnika svih predškolskih ustanova, pa i naše ovdje. Medeni obroci koji su podijeljeni djeci sastoje se od jabuka domaćeg brenda Domestika, koji donosi novu provjerenu zdravu i domaću hranu kontrolisanog porijekla, te meda koji su pripremili članovi udruženja pčelara Prva pčela Prijedor, a u nekim vrtićima djeca će na jelovniku imati i bundeve koji će im dijeliti udruženje žena Verićanke. Mi smo se vrlo rado odazvali ovom izuzetnom pametnom potezu Ministarstva poljoprivrede da promovišemo zdravu ishranu naše djece i da u tom smislu pružimo svu svoju podršku. Svaka država želi da ima zdravu i sretnu djecu. Pčelari su tu da stvore zdravlje, a država sreću za pčele. Planirano je da djeca tokom nekoliko narednih mjeseci crtaju radove na temu pčela, meda i voća, a autore najboljih radova nagradit će Agroplaneta odlaskom na izlet u Pčelinjak. Pokrovitelji manifestacije su Magazin za poljoprivredu i ruralni razvoj Agroplaneta, Udruženje pčelara Republike Srpske i Poljoprivredna voćarska zadruga Dubičko Potkozarje. Manifestaciju je podržalo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske.